značajnih sektora tretmana. Može, gospodin. Kako će govornici? Će sjediti pa govoriti? Sjediti ćemo, da. Ovdje, I drago mi je da jednu ovakvu jednu stvar možemo organizirati u zatvoru, što i nije toliko uobičajeno, po čemu je još posebni događaj. Kreativnost je još jedan od načina kako nastojimo život zatvorenika što više prilagoditi onim uvjetima kakvi su na slobodi. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika izvodi u okviru jednog šireg europskog projekta Creart pod vodstvom i mentorstvom doktorice znanosti. U zatvoru u Zagrebu se provode brojni projekti, mi intenzivno surađujemo sa udrugama civilnog društva i ovo nam je, moram priznati, bio jedan od takvih projekata koji smo mi uredno primili na znanje i rekli, ok, ograničimo mi to, da je lijepo i dobro i korisno. Tema i onda sam odabrao najmiroljubivije što se meni pale na pamet po pitanju brakovijesti, to su dugovratni biljevi. Pogled u bolje sutra, što vjerujem da prati motiv koji se nalazi na zidu i ima veze s time što je ovo prostorija za rehabilitaciju zatvorenika. Koristim vrlo bogati kolorit, ovdje je to reducirano na 2 tona ljubičaste, ove kontrastne tonove bijele i ove tamne outline za outline plus malo turkizna da se cijela priča osvježi.